mene možeš gledati u kameru. Podijem mi to. Možemo? Možemo. Možemo. Prvi izbor, dječaci ili djevojčice? Djevojčice. Star Wars ili Star Trek? Star Trek. Cajke ili pop? Cajke. Game of Thrones ili Černobil? Ujebote, tek sam počeo gledati Černobil. Kako baš već Game of Thrones, brada? Zato što ima guzica i sisa, nema Černobil i guzica i sisa. Jedino raspadnute ove. Game of Thrones ćemo reći. Marvel ili DC? Stani! Neko pali čoper. Marvel ili DC? Gdje je Batman? DC, pardon. Ok, DC, da. Xbox, PlayStation? PC, brate. Zima ili ljeto? Ljeto može koncert. Dječaci ili kiša metaka? Sad, brate. Ja solo. Hip hop ili rap? To je isti kuras, brate. Programer ili glazbenik? Glazbenik. Album godine ili pjesma godine? Album godine. Edo Majka ili TBF? Čekaj, brate, sad. Kojim godinom pričamo? TBF. Poruka ili poziv? Skype chat, ne znam, sve ste kuna zivir. Facebook ili Instagram? Instagram. iOS ili Android? Android. Gusica ili sise? Sise. Cash ili kreditne kartice? Kako? Cash ili kreditne kartice? Kreditne, brate, za uvijek. PHP ili JavaScript? Uf, ti boga, C++. Java! Kako to ili ne može? Ne može, uvijek. Mišljenje struke ili publike? Publike. Zagrebačka rap scena ili splitska rap scena? Splitska. Jamnica ili Studenac? Pičko. Ljudi nisam ga! Znam pojma. Ajmo na dalje. Rozga ili Severina? Rozga. Bach ili Mozart? Bach, za uvijek. Glazba ili tekst? Glazba. Solo karijera ili karijera u grupi? Solo karijera. Šljiva ili loza? Šljiva. More ili voda? More. Našminka ili ne našminkana žena? Našminkana, brate. Vlada ili Srbi? Kako? Vlada ili Srbi? Masoni. Hardcore porn ili softcore porn? Ovisi, ako sam mamuran gang rape, ono... Ako sam mamuran six black guys choking white bitch, ako sam trezan, onda soft art porn, ono. Taxi ili Uber? Uber. Marisol ili Esmeralda? Koja je ona sa porozom? Marisol. Turska ili Nesica? Kako? Turska ili Nesica? Ne pijem kao uopće. Inka ili Pipi? Šta? Oni sokovi Inka ili Pipi. Ne pijem gaziran uopće. Da je to neki prozir. Biti ili ne? Biti, brate. Eto, hvala ti puno. Super. Možda je to? Dobro, nisam je pitalo ništa puno.